Stigli smo na Skenderiju gdje je u dvorani Mirza Delibaš održani predizborni skup stranke za BiH. Evo ljudi već odlaze, ajde da pogledamo da li se još nešto unutra dešava. Going on in the election in Bosnia. Pa nama su najbitniji dok ostvari Hari Silajđić bio. Predsjednik Hari Silajđić. Šta je poručio gospodin Silajđić okupljenima? Pa nama mlađima sve najljepše. Sve najljepše što se može nama desiti. Mi mu se zahvaljujemo ovom prilikom i sa srećom trećeg na izborima. Hvala vam. Ko vam se obratio večeras? Večeras su obratili kandidati, znači određen broj kandidata sa vrlo malo priče, vrlo malo obećanja i sa konkretnim stvarima. Večeras smo ovdje da proslavimo pobjedu u pravom smislu riječi, jer dosta je bilo ispraznih obećanja, ispraznih riječi, tako da je ono skup 100% uspio i da će biti 100% Bosna Hercegovina. Ja vjerujem da vi meni vjerujete. Okupljenima poručuje gospodin Silajđić. Predsjednik Silajđić okupljenima uputio riječ zahvale i znači čestitao nam na pobjedi, u kratkim crtama rekao ono što je rađeno, što će se raditi. Predsjednik Silajđić već 20 godina govori, u principu nije trebao da izađe. On nije radio plakate, stranka je vrlo malo radila taj politički marketing, znači da vidimo u principu koliko vrijedimo, vrijedimo mnogo. Smatrate rezultati gospodina Silajđića su pokazali da se za njega i dalje treba glasati? Vidite, ako dr. Hari Silajđić nije pokazao ko jeste, razumijete, čovjek je jedina osoba koja u ovom smislu, ovakvim turbulentnim stvarima za Bosnu i Hercegovinu, ima kapaciteta da ode u Ameriku ili na istok i da ga poznaju da je on predsjednik Bosne i Hercegovine. Svi ostali moraju da idu s ambasadorima da ju poznaju, razumijete?